kad sam ja šiljela sve bojice, ja sam se jako trudila. I onda, mi je mama stavila jednu krpicu i flaster oko nje. I onda smo mi, da sam je lijepo mogla raditi, to se još vidim. Iako često zanemarujemo obnavljanje znanja iz prve pomoći, ono nam itekako može dobro doći. Jeste li znali da je najčešći oblik ozljeda kod djece do 4 godine gušenje stranim predmetom? Gušenje se najčešće događa u kući ili u stanu. Raznih igračaka kojim ispadaju komadići od tih igračaka, hrana koja je možda kikiriki, možda smokić koji je negdje sa strane ili keksić koji je sa strane, a roditelji to ne primijete i dijete koje nije još te adekvatne dobi, koje još nije spremno to progutati, prožvakati. U ovakvim situacijama iznimno je važno ispravno i na vrijeme reagirati. Roditelji čim primijete da dijete počne čudno kašljati i da jako ga se pogleda, vidi se da je, počne prvo crveniti lice i na kraju poplavi lice, tada bi roditelj trebao primijeniti svoje znanje na dijete, ne dozvoliti panici da ga preuzme, nego bi trebalo odmah djetetu pružiti prvu pomoć. Postupak bi trebao primijeniti ovako. Ako je novorođenče, dojenče od 0 do 12 mjeseci, dijete bi se trebalo okrenuti na trbuh, tako da naše koljeno bude čvrsta pozadina ispod trbuha kako bi zaštitili kralježnicu. Glava djeteta bi trebala biti prema dolje, spuštena, ne na koljeno, nego dolje prema podu. Glava bi se trebala spustiti tako da sa našom lijevom rukom bi trebali obuhvatiti donju vilicu i otvoriti usta, otvoriti dišni put, i trebali bi sa desnom rukom, sa dlanom udariti 5 puta između lopatice i prsne kosti na leđima, 5 puta udarac koji bi bio uzastopan. I pogledati da li usta se pojave u to strano tijelo ili najčešće primjećujemo da je izašlo van na pod. Postupak se ponavlja 3 do 5 puta ukoliko strano tijelo nije izašlo vani. I ako i dalje nije izašlo van, tada treba pozvati hitnu pomoć i ponavljati postupak još dok ne hitna pomoć dok ne dođe. Kod udaraca između lopatice, kad udaramo sa našom desnom rukom, sa našom dlanom, to bi trebali srednje jačine, ne bi trebali to svom našom snagom udarati jer ipak je to malo dijete. Ako se gušenje dogodi starijem djetetu, roditelj bi trebao stati iza djeteta, obuhvatiti ga i staviti mu lijevu šaku iznad prsne kosti, to vam je ksifoidna kost, iznad pupka, staviti lijevu šaku i sa svojom desnom rukom obuhvatiti lijevu šaku i 5 puta bi trebalo prema unutra i prema gore podići dijete da bi se strano tijelo izašlo van iz usta. Taj postupak se zove Heimlich-Ohvat. Ukoliko dijete nije izbacilo strano tijelo iz usta, taj postupak se ponavlja 3 do 5 puta i ako i dalje nije dijete odreagiralo na taj zahvat, treba se pozvati hitna pomoć. Upamtite kako možete pomoći svom ili tuđem djetetu, jer ukoliko se dogodi takva situacija, vi ćete biti prvi, a možda i jedini koji će moći pružiti pomoć.